Izgraditi kompleks luksuznih hotela s marinama, a ipak očuvati radna mjesta u brodogradilištu. Cilj je iznimno ambicioznog projekta u gotovo samom središtu Malog Lošinja. O čemu je riječ u reportaži Stanka Čuline. Već stoljeće i pol na samom ulazu u središte Malog Lošinja nalazi se škver. Danas ugledno remontno brodogradilište u sljedećih 5 godina pretvorit će se u hotelski kompleks najviše kategorije s oko 400 nautičkih vezova. Projekt holdinga Lošinjska plovidba, koji raspolaže s 200.000 četvornih metara ove iznimno atraktivne površine, predviđa gradnju 3 hotela s pratećim vilama, s kapacitetom od 1500 ležajeva, marine s vezovima za mega jahte, potpunu pretvorbu danas zapuštenih prostora u samo more. Cilj je ponuditi luksuzni smještaj i postići novu kvalitetu destinacije. Čitav taj kompleks povezati u jednu jedinstvenu cjelinu, a u dio brodogradilišta pretvoriti u nove nautičke vezove, sačuvati brodograđevnu djelatnost, umjesto plivajućeg doka sagraditi suhi dok koji će biti nad krivenom halom, tako da sve djelatnosti koje će se obavljati u doku budu u zatvorenom prostoru. 100 radnika u škveru ne treba se bojati za otkaza. Za servisiranje brodova u marinama procjene kažu da će trebati 3 puta više majstora različitih brodograđevnih profila. Cijena projekta je 100 milijuna eura. Destinacije omogućuju da idemo u pravilu na 4 zvjezdice sa turističkim naseljem i hotelom, jednim hotelom sa 5 zvjezdica i marinom i remontnim brodogradilištem sa od 164 do 400 vezova. U ovom trenutku sve ovisi o brzini donošenja urbanističkih planova. Nakon toga s čistim papirima može se pregovarati s investitorima. Na kraju Mali Lošinj dobit će vrhunski hotelski kompleks i marinu na samom ulazu u grad, a jedno naše brodogradilište i zaposlenje u njemu neće strepiti od likvidacije.